Dobar dan, ja sam Mate Kosor. Ranije sam vam pokazao definiciju funkcija sinus i kosinus. A sada vam želim pokazati definicije još nekih funkcija koje spadaju u klasu trigonometrijskih. To su tangens, kotangens, sekans i kosekans. Za početak ću vam pokazati zašto bi nam mogle biti korisne ove nove funkcije. Zatim ćemo pogledati njihovu definiciju s jedinične kružnice, a na kraju ćemo crtati njihove grafove. U mom drugom videu raspravio sam postojanje inversa trigonometrijskih funkcija, odnosno takozvane ciklometrijske funkcije, arkus sinus, arkus kosinus itd. Pa vam toplo preporučam. Uzmimo sada neki pravokutni trokut i namjestimo koordinatnu ravninu tako da ishodište odgovara jednom šiljastom vrhu trokuta, a kateta koja počinje u ishodištu leži upravo na x osi. Duljinu ove katete označit ću sa b. Duljinu druge katete slovom a, dok je oznaka duljine hipotenuze slovo c. Zanimaju me omjeri duljina stranica trokuta. Dakle, a kroz c, b kroz c, a kroz b, c kroz a, c kroz b i b kroz a. Što bi se dogodilo kad bi sve dužine u ravnini transformirao tako da se njihove duljine dijele faktorom c? Drugim riječima, množim sve udaljenosti faktorom 1 kroz c. Podsjećam vas, c je duljina hipotenuze. Pogledajmo, ishodište ostavljam na istom mjestu, hipotenuza sada postaje duljine 1, donja kateta duljine b kroz c, a desna kateta duljine a kroz c. Ovo je takozvana transformacija sličnosti ravnine, a novi zeleni trokut i stari crveni trokut su slični trokuti, jer duljina stranica crvenog mogu dobiti tako da duljine stranica zelenog množim faktorom c. Pogledajte, crveni trokut je c puta veći od ovog zelenog. Bitno je primijetiti da je istaknuta plava kružnica baš jedinična kružnica, zato što je hipotenuza zelenog trokuta jednaka 1. Sjećate li se definicije sinusa i kosinusa preko jedinične kružnice? Prva koordinata, ove istaknute crne točke, odgovara upravo kosinusu duljine ovog luka na jediničnoj kružnici. Tu duljinu luka označio sam sa x i to je jedna mjera ovog oštrog kuta u ishodištu, takozvana mjera kuta u radijanima. Na drugi način kut možemo mjeriti u stupnjevima, alfa, pa treba uvijek jasno naznačiti o kojoj mjeri je riječ. Ako vam moje riječi ne zvuče poznato, kliknite na napomenu koja će vas prebaciti na video s pojašnjenjima. Dakle, otkrili smo da je b kroz c jednako kosinus alfa, odnosno kosinus x. Slično, iz definicije sinusa preko jedinične kružnice slijedi da je druga koordinata istaknute crne točke sinus od x, odnosno sinus od alfa, pa je zato duljina a kroz c jednaka sinus od alfa, odnosno sinus od x. Upravo smo dobili rezultate za dva od postavljenih 6 omjera stranica. Preostala 4 omjera se lako izraze pomoću ova dva. Da vidimo. A kroz B možemo izraziti kao dvojni razlomak A kroz C sve kroz B kroz C. Tako dođemo do omjera A kroz B jednako sinus kroz kosinus. Na sličan način, c kroz a je jednako 1 kroz a kroz c, pa je to isto što je 1 kroz sinus alfa. C kroz b je isto što je 1 kroz b kroz c, pa je to 1 kroz kosinus alfa. A b kroz a je isto što je 1 kroz a kroz b, a to je jednako 1 kroz tangens alfa, odnosno kosinus alfa kroz sinus alfa. Obzirom da prva dva omjera odgovaraju vrijednostima funkcija koje sam nazvao sinus i kosinus,
Motiviran sam da i ove preostale omjere iskoristim za definiciju novih trigonometrijskih funkcija. Nazvat ću ih sljedećim imenima. Ovaj treći omjer ću nazvati tangens, četvrti omjer ću nazvati cosecans i označiti slovima CSC, peti omjer ću nazvati secans i zadnji omjer ću nazvati cotangens, označuje se slovima CTG ili ponekad COT. Sada ću vam pokazati kako iste ove trigonometrijske funkcije možemo definirati pomoću jedinične kružnice. Istaknimo točku A sa koordinatama 1, 0 na jediničnoj kružnici i neka nam je zadan parametar alfa, a to je duljina kružnog luka koji počinje u A i pruža se u smjeru suprotnom od smjera kazaljke na satu. Kraj kružnog luka označim točkom T. Duljina od T do horizontalne osi je sinus alfa. Umjesto da je alfa parametar kojim mjerim duljinu kružnog luka od A do T, mogao sam zadati alfa kao mjeru ovog ovdje kuta u stupnjevima. Pokazat ću vam gdje možemo očitati tangens i sekans. Povući ću okomiti pravac kroz točku A, a zatim ću povući pravac kroz ishodište i točku T. Jasno je da je udaljenost od točke T do ishodišta jednaka 1. I da je udaljenost od ishodišta do točke A jednaka 1. Vidimo dva slična trokuta, ovaj mali i ovaj veliki. U malom trokutu možemo odrediti još i duljinu ove druge katete kao kosinus od alfa. Pokušajmo odrediti duljinu ove katete u velikom trokutu, označit ću je sa pravokutnikom. Omjeri kateta u velikom i malom trokutu su isti obzirom da su trokuti slični. Dakle, vrijednost kvadratića kroz 1 mora biti ista kao i vrijednost sinus od alfa kroz kosinus od alfa. Iz toga sada očito slijedi da je vrijednost kvadratića jednaka upravo tangens od alfa. Pokušajmo odrediti ovu drugu udaljenost koju ću označiti sa trokutićem. To je duljina hipotenuze velikog trokuta. Zbog sličnosti velikog i malog trokuta vrijedi da je omjer donje katete prema hipotenuzi jednak kod oba ova trokuta. Dakle, kod velikog trokuta je omjer trokutić kroz 1 isti kao i omjer kod malog trokuta 1 kroz kosinus alfa. Odavdje lako slijedi da je trokutić upravo jednak 1 kroz kosinus alfa, dakle vrijednost sekansa od alfa. Na sličan način, ako zadam duljinu kružnog luka ili kut kojim je određena točka T na jediničnoj kružnici i povučem horizontalni pravac kroz ovu ovdje točku 0,1 te pravac kroz ishodište i točku T, mogu očitati kosinus, kotangens i kosekans. U ranijem video predavanju pokazao sam vam grafove sinusa i kosinusa. Prije nego što nacrtamo grafove preostalih trigonometrijskih funkcija, pogledajmo opet definiciju sekansa i tangensa. Što se događa kada je alfa jednako 0? Primijetite da je tada sekans jednak 1 i tangens jednak 0. Dalje, sekans i tangens neograničeno rastu kada se parametar približava pi pola, zbog čega će grafovi imati vertikalnu asimptotu u pi pola i domena neće uključivati parametar pi pola. Pogledajmo još. Parametri malo veći od pi pola
određuju točku T u drugom kvadrantu, pa pravac kroz ishodište i točku T sječe vertikalni pravac kroz A ispod horizontalne osi. Zbog toga su vrijednosti tangensa negativne. I vrijednosti sekansa su sada negativne, zato što sječište pravca nije od ishodišta prema točki T, nego od ishodišta na suprotnu stranu od točke T. Poslužit ću se grafičkim kalkulatorom da nacrtam grafove sekansa i tangensa. Pogledajmo. Umjesto sekans unio sam istoznačni izraz 1 kroz kosinus x. I računalo mi nacrtalo ovaj crveni graf. Primjećujem vertikalne asimptote. Njih mogu zapisati parametarski kao x je jednako pi pola, minus pi pola, minus 3 pi pola, 3 pi pola. Iz toga mi je jasno da u domenu sekansa spadaju svi realni brojevi, osim onih koji se mogu dobiti kao pi pola plus neki cijeli broj puta pi, jer je udaljenost između ovih horizontalnih asimptota upravo pi. Periodičnost od sekansa proizlazi iz periodičnosti od kosinusa i sa grafa vidimo da je sekans periodičan s periodom 2pi. A sada ću nacrtati graf tangensa, tako da ovdje zamijenim 1 kroz kosinus sa tangens od x. Primjećujem opet iste horizontalne asimptote. Što se tiče domene, imam opet istu domenu, a primijetite da je i kod sekansa i kod tangensa u nazivniku, kod definicije, stajao kosinus. Dakle, sekans je bio 1 kroz kosinus, a tangens sinus kroz kosinus. Dijeljenje nije definirano kada je u nazivniku nula. Dakle, tangens i sekans nisu definirani kada je kosinus jednak nula. I upravo zato su u domeni i skupa svih realnih brojeva izbačene nul točke kosinusa. Dakle, pi pola plus bilo koji cijeli broj puta pi. Zanimljivo je da sa grafa ispada tangens je periodična funkcija sa periodom pi. Dakle, period je duplo kraći nego kod sinusa i kosinusa. Također iz grafa mogu zaključiti da je tangens rastuća funkcija. Što se tiče kotangensa i kosekansa, primijetite da obje ove funkcije imaju sinus u nazivniku, pa nisu definirane kada je sinus jednak nula. Vjerujem da sada i sami možete iskoristiti grafički kalkulator da nacrtate njihove grafove, pa se time pomognete da zaključite koja je njihova domena i periodičnost. Toliko od mene za sada. Ako imate vremena, predlažem da dalje pogledate diskusiju funkcija koje bi bile inverzne trigonometrijskim funkcijama. Pozdrav svima!